Kako vi gledate na ovu situaciju sa zastupnikom Bartulicom? Kakva se poruka šalje ovim izostankom transparentnosti? Dakle, ja sam vam za to da se apsolutno sve istraži, ali i sve političke aktere, sve dužnosnike, svaku osobu i sve političke stranke. A nisu sve političke stranke isto nevine. Ja bih volio da se istraži malo odakle, na primjer, Možemo dobiva toliko lovu da ima toliko mogućnosti za reklamiranje. Je li to od Soroša? Ja bih stvarno to volio. Zašto se u konačnici ne prihvati prijedlog koji je dao MOST? Dakle, mi smo nakon izbora izašli jasno s prijedlogom da se u konačnici uspostavi posebni porezni odjel za ispitivanje s razmjera mirovine, odnosno za porijeklo imovine. I vrlo je jednostavan razlog. Dakle, vama je taj navodni odjel koji možda već postoji, ali je spušten, decentraliziran po Hrvatskoj u zadnjih, uvidite me, 7-8 godina. Znate koliko je uhvatio navodno tih dijela? Onoliko koliko vam se naplati u Hrvatskoj za jedan mjesec prometnih kazni. Oni su ne s razmjera imovine otkrili u 7 godina. Da, nemojte me zafrkavati. Iz tog razloga smo tražili da se napravi specijalni porezni odjel koji će upravo to istraživati. Ja bih volio da kroz taj filter tog odjela prođu svi. Svi. I ljudi, i političke stranke, i drugi dužnosnici. Pogotovo ovi koji vode državne tvrtke. Da budemo tu čisti. Ja smatram da ne bi smjelo se u Hrvatskoj događati ono što je jedna osoba rekla kao način kako bi se sve trebalo sakriti da sve izgleda fino. Sjećate se rečenice, pa mogli su zažmiriti, mogli su otići u WC, mogli su otići zapaliti cigaru. Ljudi su na to pristali. Ja ne pristajem na to. Ja ne želim da se žmiri, ja ne želim da se u trenutku kad se događa lopovluk odlazi u WC ili puši cigara. Ja sam za porezni odjel, za otkrivanje nesrazmjera imovine, za sve. I za političke aktere, i za političke stranke. Pa evo, ako Možemo ništa ne krije, neka se prvi prijave za to. Baš me zanimaju kakvi će rezultati doći. I jednako sve. U trenutku kada ste odlučili ući na javnu scenu, kada ste odlučili biti takav akter, i za vas treba biti sve čisto. Ili trebate sebe onako kako ono što jeste, na takav način se trebate i reklamirati. Pa ako kradete, onda se trebate reklamirati kao lopov. Ako ste stvarno čisti, onda imate priliku pokazati ljudima, takvim javnim politikama, da ste stvarno čisti. Ali ne možete biti licemjeri. I zato tražimo ovo, ali za sve. I za političke stranke, i za ljude.